uveče Zatra! Moram prvenstveno da kažem da je događaj kao događaj jako lijep. Prvenstveno druženje je bilo savršeno sa mojim ljudima, sa plesačima. Družili smo se i naravno plesali. Prvenstveno nisam očekivala da ću pobijediti jer je konkurencija stvarno velika i svi su jako dobri plesači. Bilo je super, konkurencija predobra, cijeli event je vrh. Molim vas ponovo, vrh je bilo i opet vrh je bilo i dođite nam u višem broju uvijek. Dugo godina je poznajem, dobra duša, uvijek prijatelji i zauvijek hip-hop. Vidimo se u Zagrebu i predobro je, predobro druženje, predobar event i nadam se da će biti sljedeće godine.